Pokraj mene je gospođa Marija iz uh, Metode uh, kao brand menadžer uh, Pa evo, možete nam ukratko predstaviti metodu? Evo, pozdrav svima. Uh, da ja sam brand menadžer Metode. Uh, metoda je evo, jedan novi hrvatski brand koji je izrastao iz tvrtke Spin Malis uh, i rezultat je zapravo projekta C.com Spin, uh, jednog velikog projekta, dugoročnog projekta na kojem smo radili evo, četiri godine. Um, ideja je bila znači okupiti najbolje hrvatske de, dizajnere i u um, sinergiju um, znanja inovacije tehnologije zapravo stvoriti uh, jedan novi brend i evo na taj način je nastala metoda koji su to hrvatski dizajneri koji rade uh, s vama pa dakle mi smo okupili uh, etablirane hrvatske dizajnere to su nesako. Um, zatim Mladen Orešić koji je zapravo bio mentor celog projekta. Uh, zatim Simon Morasi Piperčić, uh, Numen for Youth, um, grupa uh, Things Objects. Uh, ok, i koji su vam ono sljedeći planovi za dalje? Uh, imate nekakve preference prema globalnom tržištu? Uh, ili se fokusirate na manje sajmove? Koji su vam ono generalno ciljevi za budućnost? Mi smo kroz projekt zapravo imali i sredstva za internacionalizaciju a, a, svih ovih proizvoda i prošle godine smo premjerno predstavili u Milanu a, prvu kolekciju namještaja iz metode. A, ove godine smo a, ponovno bili u Milanu u zoni Tortona i a, evo sad smo se vratili iz Pariza. A, sje, pred nama su sajam u Beču Blickfang i a, Brussels Furniture Fair a, ove godine. Naravno, planem na sljedeće godine također uh, posjetiti prestižne uh, sajmove uh, koje su prepoznatljivi na europskom tržištu, a, a možda i šire. Evo. A na koje se, recimo, proizvode fokusirate? Uh, jesu to samo, uh, ne znam, kuhinj, u, za, elementi za kuhinju ili police, dnevni boravak, spavača soba? Uh, mi smo, dakle, u metodi razvili uh, različite tipologije proizvoda stolice, stolove, komode, police, krevete, spavače sobe. Tako da su to razne, razne tipologije i zapravo naš fokus razvijati i dalje inovativne proizvode sa naglaskom na hrastu i obuhvatiti principove te tipologije u kojima zapravo mi jesmo dominiramo, odnosno da imamo ispustva i znanja u proizvodnji uski vas e. i za kraj jel možete reći koji vam je trenutno fokus trenutno znači plan je da i, i fokusiramo se da završimo svih ovih 40 proizvoda koje su nam e, zadani u projektu e, da završimo do kraja godine naravno e, planovi za dalje su i razvoj e, i stvaranje novih inovativnih proizvoda jer e, nećemo stati s razvojem i e, naravno premijera tih proizvoda na eros, como vocês contam estreito e falam-me, pô, não?